Dakle, gospodine Djedu, čemu mi svjedočimo ovo? Evo, mi svjedočimo čišćenju smeća i svih drugih otpadaka i ostataka gdje su boravili izbjeglice ovdje na neposrednu blizini graničnog prelaza Maljevac. Dakle, počelo je prepucavanje oko nadležnosti čišćenja i svega toga. Mi u udruženju smo na vaš, evo, danas poziv i pitanje odlučili se da to očistimo i da ovo ruglo našeg grada, pogotovo u vrijeme dolaska masovnog dijaspore i ljudi iz susjednih zemalja, maknemo se ulaska u našu zemlju, bez obzira ko je kriv, bez obzira ko je dužan, jer ovo nije naš ključni problem. Naš ključni problem je naša nesigurnost, odnosno velik broj ljudi u gradu, u općini, na kantonu za koje ne znamo ko su, odakle su, gdje su smješteni, koliko ih je, šta žele dalje i kakvi su im planovi na našem prostoru. Dakle, molim sve skupa da pažnju posvetimo da se taj problem riješi, da se ti ljudi stave pod kontrolu dok nije kasno. Jer paralelno sa padom temperatura mi se nalazimo na buretu baruta i pitanje trenutka kad će i gdje eksplodirati imat će posljedice neviđenih razmjera. Skrećem pažnju da se maknemo ovih marginalnih tema i da se bavimo ključnim pitanjima. Dakle, mi smo imali situaciju u kojoj su svi mediji govorili isključivo o problemima izbjeglica. Mi nemamo ništa protiv njih i nama je žao kroz što oni prolaze i kroz što su prolazili. Ali niko nije govorio o problemima 40 i nešto hiljada ljudi koji su postali taoci tih izbjeglica zbog blokade ovoga graničnog prelaza. I mi smo željeli skrenuti pažnju da ne trpe samo oni, nego da trpimo svi mi. I evo, meni je drago da je ta medijska slika uspjela i da je ovaj problem otklonjen i da Kladuša danas živi punim plućima. Što se tiče ekonomije, naravno, sigurnost je i dalje vrlo, vrlo niska i svi smo ugroženi u našem gradu. Ste uspjeli dokučiti zašto je vlast dozvoljavaju da toliko dugo bude ovaj granični prelaz zatvoren, a nigdje druge to ne bi dozvolili? Ključni je, dakle, pošto je Bosna i Hercegovina složena država, pet nivova vlasti, podijeljena odgovornost, ključni problem je bio u prebacivanju odgovornosti sa jednih na druge, u nemogućnosti pronalazenja zajedničkih rješenja, sjedanja za jedan sto, pronalaska rješenja, pronalaska kompromisa. Bitnije čije će ego biti povrijeđen nego da li će se riješiti problem. Zahvaljujući toj logici, mi smo došli u tu situaciju. Hvala vam. Hvala vam.